Mirza Mušanović, predsjednik kantonalnog odbora asocijacije mladih SDA Sarajevo. Mi smo danas kao asocijacija mladih SDA Sarajevo obilježili sjećanje na 25 godina od genocida u Srebrenici i na jedan dostojanstven način pokazali da nećemo zaboraviti, ne smijemo zaboraviti genocid u Srebrenici. Što se tiče nas, želim da kažem također da smo ispoštovali sve propise i mjere od zdravstvenog savjeta Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo i na taj način mislim da smo dostojanstveno obilježili genocid u Srebrenici.